tema koja je danas bila više puta dotaknuta je ova inicijativa koja se tiče pomilovanja Plenkovića i Mustača, koja je pokrenuta od njegovih pravnih zastupnika. Vidjeli ste danas rasprave u Hrvatskom saboru na tu temu, još se malo osvrnuti na izjavu koju je karijesa Pantovčaka imao u Zadru, dakle u Zadarskoj županiji na poziv HDZ-ovoga župana Longina, gdje je gradonačelnik iz HDZ-a Dukić, to govori HDZ-u, a vidite kako je gostoprimstvo uzvraćeno brutalnim napadima na HDZ od strane Milanovića, da je to stranka koja 30 godina zaudara na UDBU, da smo mi svi banda, da smo lopovi, da je moj otac udbaški došnik, da sam ja nekakav udbaški gojenac, da onda je lagao, kao što ste vidjeli, da sam ja nešto govorio o generalima i napadao, što naravno nema nikakve veze s vezom, on je pokazao ogromnu nervozu. Danas pokazao je primitivizam, pokazao je retoričkom smislu, naravno divljaštvo. Nama je to sve skupo poznato, a nažalost i hrvatskoj javnosti još zadnje otprilike 2 godine, ali evo postoje trenuci kada ta nervoza izbija na površinu, jer očito je izvede na čistac, gdje mora reći da li će nekog pomilovati ili ne. Njegovo ponašanje u ovom vremenu i prije same invazije Rusije na Ukrajinu, osobito zadnjih 55 dana, činjenicom da nije reagirao na to da se sastane Vijeće za nacionalnu sigurnost, ja ponavljam, ne znam, ima jedne druge članice NATO i Europske unije koji ima slična tijela, da se ta tijela odmokrovostima nisu sastali. Naša inicijativa išla 24. veljače. Mi se, ja to samo ponavljam sada retorički, više niti ne namjeravamo s njim sastati u tom formatu, fizički sigurno ne. Tako da ne gubimo naše vrijeme i da ne dovodimo sebe u kontakt sa nekim ko je u stanju na ovako primitivan i divljački način nastupati prema cijeloj stranci, prema cijeloj vladi i prema mnogima od nas osobno. Prema tome on očito ima puno razloga za nervozu, puno problema, izveden je na čistac. Neka se očituje, mi ćemo raditi sve što treba za hrvatske građane i za hrvatsko gospodarstvo, imamo svoje probleme i način komunikacije neka rješava s nekim komu u tom pogledu može pomoći. Ja sam siguran da mu je bitan i nužan nečiji savjet i nečija pomoć, jer ovo je jedno zagađivanje javnog prostora na način koji je necivilizirani, nekulturan i nedostojan biti javne i političke komunikacije.